Težak je bio početak listopada 1992. godine. Oni mlađi nikada neće shvatiti osjećaj ljudi s obje strane rijeke Save, jer samo se čekao kraj nadanja za mnoge. To se i dogodilo, i to 6. listopada, kada se napadi neprijatelja više nisu mogli odbiti. Nažalost, rat u Bosanskoj Posavini odnio je brojne živote, a svih onih pripadnika 101. brigade prisjetili su se oni koji su ostali tu da svjedoče nemilom vremenu. Mi se sjećamo svih strane, znači pogibije i branitelja, a i pogibije civila, i svih drugih stradanja i patnje koje se desila u periodu prije 6.10. i na taj 6.10. U zadnje vrijeme se pokušava provući neka teza da nakon 20 godina da postajemo mi s tog prostora teret za Republiku Hrvatsku, što mi je žao. Mi smo na početku samoga stvaranja Republike Hrvatske imali dva cilja. Jedan je slobodna Republika Hrvatska, a drugi je ravnopravnost Hrvata u Posavini, znači za jednakopravnost i svih drugih naroda. Posavljaci su svoje živote nastavili mahom u Slavonskom Brodu i Brodsko-posavskoj županiji. I dalje gradimo suživot i gradimo zajedništvo u Republici Hrvatskoj i nismo ošli nigdje drugo da živimo, mi smo ostali tu u Republici Hrvatskoj. Gro nas je ostalo, većina je ostala u županiji Slavonski Brod koji dijelimo zajedničko sve, koji drugi građani koji stanuju tu u županiji Slavonski Brod. Naša patnja i naša bol neće zacijeliti s ovim 6.10. već će se nastaviti i u narednim godinama i narednim generacijama. Nećemo moći preboliti i nećemo moći zaboraviti bol koja nam se desila, i taj gubitak nećemo moći nadoknaditi dugo vremena unaprijed. Vijence na gradskom groblju u Slavonskom Brodu položili su između ostalih i delegacije grada i županije, što jasno pokazuje kako Posavljaci nisu, niti će ikad biti teret, poručuje župan Marušić. Nikakav višak nisu. Ja uvijek kažem da se ponosim što ovdje živi dobar dio u našoj županiji Hrvata iz Bosne, što se čuvaju, njeguju i tradicije, sve na kraju krajeva sve to obogaćuje ove prostore, tako da ja gledam to kao jedno nedjeljiv nacionalni korpus. Sjećanje na svih 426 poginulih pripadnika 101. Bosansko-brodske brigade, ali i na sve poginule branitelje u Domovinskom ratu, i ove godine rijekom Savom zaplovilo jednako toliko upaljenih svijeća.